Hvala vam predsjedavajući, kolegice i kolege. Danas ću opet govoriti i govorit ćemo sigurno još jako puno dok god se to ne riješi o problemu ovisnosti o kockanju koji u Hrvatskoj direktno pogađa otprilike 40.000 ljudi, a indirektno njih gotovo 250.000. Dodatno zabrinjava visoka zahvaćenost srednjoškolske populacije gdje više od 10% naših srednjoškolaca zapravo pokazuju simptome iz kruga ovisnosti o kockanju, a njih 3/4 povremeno kockaju, srednjoškolaca, dakle maloljetne djece. Znanstvenici i liječnici godinama upozoravaju da su ove zabrinjavajuće i poražavajuće brojke rezultat direktni i u direktnoj sprezi sa time koliko je naša populacija izložena kockarskim sadržajima. Dakle, i reklamama kojima ih se potiče na kockanje i time koliko su kockarski sadržaji pristupačni. Dakle, jednostavnim rječnikom, ako populaciji vrtiš reklame o kockanju, ako gdje god krenu vide reklame za kockanje, ako su na svakih 5 metara, 10 metara kockarnice, ako u jednoj stambenoj zgradi imamo po 3 različite kladionice, onda nije čudo da imate ovako visoke postotke. Dakle, to je, kako ga kažem, to je znanstveno dokazano. To je to kako mi uređujemo kockanje je direktno vezano uz lošu javnozdravstvenu situaciju koju vezano uz ovisnost o kockanju imamo. Možemo pogledati oko sebe, možemo pogledati druge zemlje kako su to uredile. Italija recimo u potpunosti brani kockanje, Belgija je reklamiranje kockanja, Belgija je sad uvela zabranu koja ide postupno da se svi mogu prilagoditi do sponzorstava klubova i tako dalje. Ja vas podsjećam da danas u Hrvatskoj kad god gledate utakmicu, čitavo vrijeme, svo vrijeme ste izloženi kockarskim sadržajima i reklamama. Velika Britanija je primjerice uvela zabranu kockanja kreditnim karticama. Imamo različite modele identifikacije igrača u različitim zemljama. Imate dio skandinavskih zemalja koji jasno definira koliko se vremena smije provesti u kockanju ili koliko novaca smijete izgubiti u kockanju. Dakle, postoje različiti modeli kroz koje različite države štite svoje građane od razvijanja ovakve teške i zapravo po cijelo okruženje te osobe ozbiljne ovisnosti. S te strane mi pozdravljamo inicijativu u koju se krenulo i vidjeli smo da je prijedlog prošao javno savjetovanje da se taj cijeli segment bolje uredi. Vidimo da je djelomice prepoznato da je ta izloženost reklamama da nije dobra. I zapravo pozdravljamo i to pozitivno ucjenjujemo da će se kroz novi prijedlog kakav je sad prošao zabraniti reklamiranje u javnom prostoru. Ono što smatramo da nije dobro je što se tiče oglašavanja u elektroničkim medijima, dakle na televizijama, na internetu, gdje se to brani osim u periodu po noći od 23 do 6 i osim kada su u pitanju sportski događaji. Kada se to može 15 minuta prije, 15 minuta poslije i tako dalje. I sad kad imate svjetsko prvenstvo, kada cijela naša, kao što znamo svi naši građani, cijele dane gledaju nogometne utakmice, to znači da opet cijeli dan možete biti izloženi kockarskim sadržajima. Sad će biti ovo ljeto olimpijske igre, ista stvar, dakle to su sportski događaji, cijele dane opet možete imati reklame za kladionice i različita kockanja na televiziji. Osim toga, ono što ovaj prijedlog u cijelosti ignorira, koji je došao, je pitanje rasprostranjenosti prodajnih mjesta, kojih u Hrvatskoj ima 5500. I mi smo zemlja u kojoj imate ograničen broj ljekarni prema broju građana, imate ograničen broj javnih bilježnika, ali nemate ograničen broj kladionica. Imamo 3600 kladomata. Dakle, to je situacija da dođete u kafić u kojem bi vas netko ko uopće ne radi za priređivača igara na sreću trebao identificirati i vidjeti da li ste vi punoljetni, da li smijete se kladiti, kockati i tako dalje. Ovaj prijedlog, nažalost, u cijelosti ignorira pitanje i kladomata. U javnom savjetovanju došli su prijedlozi od struke, dakle ljudi koji se najviše bave ovim poljem znanstvenim, da se to promijeni. Mi još nismo vidjeli šta će od prijedloga biti prihvaćeno, no ja zaista apeliram da se na to obrati pažnju. Dakle, kladomati su visoko rizični, prije svega za klince, ali i za one koji pokušavaju održati apstinenciju. Dakle, koji su prošli liječeni i kojima je održavanje apstinencije zaista izrazito otežano. Dakle, ponavljam, pozdravljamo da se krenulo u smjeru uređenja ovog polja i apeliramo da pročitate što su rekli stručnjaci
na zakonski prijedlog i da uvažite njihove inicijative. Hvala.